Hrvatski je narod jedan od najstarijih europskih naroda. Kako se i na osnovu čega može očekivati da bi se on mogao pomiriti s kršenjem njegovih suverenih prava u današnje doba, kad se na svjetskoj pozornici kao subjekti međunarodnog poretka javljaju do jučer nepoznati nepovijesni narodi. Evo još jednog znaka mira. Hrvatski narod neće pokreknuti pred nikakvim prijetnjama. Nećemo ništa drugo nego da budemo svoji na svome. Da hrvatski narod odlučuje sam o svojoj sudbini. Hoćemo slobodnu, sretnu Hrvatsku. Proglašavam da je za predsjednika predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske izabran gospodin dr. Franjo Tuđman. Rezultati hrvatskih izbora koliko su znakoviti, toliko su i obvezujući. Slobodnom voljom naroda izraženom na najdemokratskiji način što ga poznaje suvremeni svijet, na neposrednim, tajnim, višestranačkim izborima, zakonodavna je vlast i pravo na određivanje izvršne vlasti pripala stranci koja je na zastavama svoga programa najjasnije istakla vjekovne težnje hrvatskog naroda da bude slobodan i svoj na svome.